Središnja Bosna, javna rasprava. Pod dva, prijedlog odluke o preuzimanju prava osnivača i usklađivanju organizacije i poslovanja javne ustanove Dom zdravlja Busovača. Pod tri, prijedlog odluke o preuzimanju prava osnivača i usklađivanju organizacije i poslovanja javne ustanove Ljekarna Busovača. Pod četiri, analiza zdravstvenog stanja pučanstva i higijenskih prilika u općini Busovača. Pod pet, informacija o stanju neuposlenosti na području općine Busovača. Pod šest, prijedlog odluke o parcelaciji, dopunu i proširenju regulacionog plana područja Vlasi. Pod sedam, prijedlog odluke o proširenju i izmjeni obuhvata regulacionog plana Kačuni u općini Busovača. I pod osam, tekuća pitanja. Prelazimo na prvu točku dnevnog reda, na javna rasprava po nacrtu zakona o uporabi znakovnog jezika. Evo s nama je, znači na početku sam pozdravila gospođu Teskeređić, pa evo bez posebnih uvoda ja ću dati riječ gospođi da nam ukratko prezentira osnove ovog nacrta ovog zakona. Pa izvolite gospođo. Hvala vam lijepo, znači ne trebam se predstavljati. Pred nama je zakon, jedan novi zakon, za mene je novina ova tema koja reguliše ovaj zakon, za mene je novina i pretpostavljam da je i za vas. Kada smo pristupili izradi ovog zakona, a bili smo obavezni na osnovu zakona koji je donesen na nivou države, zakona o upotrebi znakovnog jezika u Bosni i Hercegovini, nismo imali neku praksu, ni praktičnu, ni normativnu, tako da svi oni nivoji vlasti koji su obavezni bili da donesu svoj zakon nisu ga donijeli, tako da ovaj zakon sad ovakav kakav jeste, korištena su iskustva iz jednog kantona, svi drugi su zatajili u donošenju ovog zakona. Međutim, smatramo da je ovo potreba, kako su nam u pisanom obliku saglasnosti iz zajednice općina i gradova i rekli, potreba je donošenje ovog zakona i mi isto smo tog mišljenja. Tako da, regulisanje prava gluhih lica je nešto što je novo i što je potrebno i pretočeno je u ovaj zakon. Pravni osnov za donošenje ovog zakona sadržan je u odredbi člana 17 zakona ovog kojeg sam navela, zakona o državnoj upotrebi znakovne jezika na državnoj nivou. I u odredbi ovog člana 17 tačno je navedeno ko je obavezan da donese svoj zakon, a to su entiteti, kantoni u federaciji i Brčko distrikt Bosne i Hercegovine. Tačno je navedeno i koja pitanja trebaju da se regulišu tim zakonom, a to su pravo na korištenje znakovnog jezika pred organima, institucijama određenog nivoa vlasti, zatim procedure i način sticanja statusa gluhog lica, evidencije iskaznice za gluha lica i evidencije iskaznice za tumače znakovnog jezika, kao i posebna prava na tumače znakovnog jezika za đake i studente, kao i druga pitanja koja se regulišu ovim zakonom. Ova pitanja su u ovom zakonu koji je pred vama, u zakonu upotrebi znakovnog jezika u Srednjebosanskom kantonu, regulisana kroz određena poglavlja. Ja smatram da ne bi trebalo sad zakon ići po poglavljima, nego sam se odlučila da prokomentaršim skupa s vama ono osnovno poglavlje koje čini srž ovog zakona, a to je regulisanje prava na korištenje znakovnog jezika pred organima i institucijama kantona. Znači, ovo poglavlje 2, a vezano za član 2 zakona kojim su definisani tačno, definisan je pojam šta se smatra organom na koji se odnosi ovaj zakon, koji su obavezni da se pridržavaju ovog zakona. U članu 2 definicija se odnosi na kantonalne institucije i na općinske institucije. A što se tiče lokalnih nivoa, organi koji su obavezni da se pridržavaju ovog zakona, to su općinske službe i općinsko vijeće, kao i institucije koje je osnovalo općinsko vijeće, a to su javna preduzeća, javne ustanove, kao i one pravna lica na koji, ukoliko ima takvi u općini Busovača, na koje su prenesena javna ovlaštenja. Znači, to su ti organi koji su dužni osigurati gluhim licima njihova prava, a ta prava su utvrđena u odredbi člana 5 ovog poglavlja,
a osnovno pravo gluhog lica je upotreba znakovnog jezika. I to u svim postupcima koji se provode pred ovim organima koje sam navela. Pravo na upotrebu tog znakovnog jezika ostvaruje se osiguranjem prava na tumača znakovnog jezika. Znači, sad se ovdje postavlja pitanje koje gluho lice ima pravo da traži ovog tumača znakovnog jezika. To je svako ono gluho lice koje prezentuje, koje ima iskaznicu koja je izdata od nadležnog organa u Bosni i Hercegovini. Znači, nije, ovaj zakon je, ovaj član je fleksibilan, nije određeno tačno da mora biti prebivalište sa tog područja gdje se ostvaruje to pravo, nego znači svi od gluho lice može pristupiti ostvarivanju svojih prava u bilo kojem organu sa tom iskaznicom. Nadalje, znači to osnovno pravo gluhog lica da koristi se znakovnim jezikom. Druga prava koja gluha lica imaju, to su isto informisanje na njima prilagođenim tehnikama. I također i ova odredba je sadržana u ovom poglavlju. Znači da svi javni audiovizualni mediji obavezni su osigurati prevođenje određenog dijela svog programa na ovaj znakovni jezik, odnosno moraju titlovati ove emisije koje se emitiraju. To ne znači da su sad oni dužni cijeli program, nego se zakon se je ovdje odredio da to moraju biti informativne emisije prevođene, edukativne i ono posebno ova emisija koja se odnosi na djecu. Ukoliko ima obaveza da se prenosi i ova sjednica, znači ona bi isto trebala biti prevođena na znakovni jezik. Posebno pitanje ovdje sad, s obzirom na prava ovih gluhih lica, na upotrebu ovoga tumača i na upotrebu znakovnog jezika, postavlja se sad pitanje ko tu se sve plaća. I to pitanje je regulisano u ovom poglavlju i sve ove institucije, svi ovi organi, institucije pred kojima se vodi ovi postupci, dužni su u svojim budžetima osigurati sredstva za plaćanje ovih usluga. Znači, općine će u buduće, ukoliko dođe do usvajanja ovog zakona, općine i kantoni morat će, kao ne samo općine, nego i institucije na koje se odnose ovo, morat će svojim budžetima na početku godine osigurati sredstva da bi se ovaj zakon mogao primjenjivati. Sva druga poglavlja ovog zakona su, kako ja kažem, u službi ovog glavnog. Ovim drugim poglavljima su razrađene načini kako se ostvaruje ova prava. Tako da ja mislim da nema potrebe da posebno sad obrazlažemo svako ovo poglavlje. Mislim da ste pročitali, pretpostavljam da jeste. Ovo poglavlje 2, znači ondje gdje se utvrđuju prava i obaveze, ono je srž ovog zakona i sasvim je dovoljno za njegovu primjenu da to prezentujem. Mogu samo još reći nekoliko tehničkih podataka što se tiče ove populacije. U ovom zakonu imamo u poglavlju 3, spominje se Savez gluhih Srednjobosanskog kantona. Pa samo da vas obavijestim koliko na području Srednjobosanskog kantona ima udruženja iz gluhih lica. Prema zvančnoj evidenciji Ministarstva pravosuđa i uprave, na području Srednjobosanskog kantona je formirano 6 udruženja, od kojih je samo jedno aktivno. Ono što se kaže, što se tiče evidencije naše, svi su aktivni, međutim u kontaktu sa tim udruženjima došli smo do saznanja da je rad tih udruženja zamro, a svi navode razlog da su to finansijska sredstva. Da bi ovaj zakon se mogao u punom kapacitetu primijeniti u praksi, mi moramo raditi na oživljavanju tih udruženja
i aktivirati njihov rad, jer se neće onda moći formirati jedan savez, a savez građana gluhih Srednjobosanskog kantona je po ovom zakonu predviđeno da se na njega prenesu određena javna ovlaštenja, tako da ćemo, mi smo već pristupili aktiviranju rada ovih udruženja. Jedino udruženje koje je i dan danas aktivno, ono pokriva područje tri općine, Donji Vakuf Bugonja i Gornji Vakuf Uskoblje. Ja, koliko sam primijetila, sa područja Busovač i Kiseljak, Fojnica, Kreševo, do sad nije registrovano ni jedno udruženje gluhi u Ministarstvu pravosuđa i uprave. A Ministarstvo radi od 97. godine. Sad, da li na ovom području ima ili nema tih gluhih lica, ja pretpostavljam da ima normalno, samo nisu bili aktivni. Pa ovaj zakon mislim da će omogućiti i rad ovih drugih udruženja, da će omogućiti formiranje onda tih i takvih udruženja i na ovim područjima za koje još gdje još nisu formirane. Ne znam, ja bih sad volila da vi meni pomognete svojim primjedbama, svojim sugestijama, da ukoliko imate primjera iz života, iz svoje porodice, iz okruženja svog, da iznesete te situacije i koje bi nama onda bila od koristi, da ih ugradimo ili da poboljšamo tekst ovog zakona. Izvolite, ima li neko pitanja? Ima li nešto nejasno? Volila bi da se ovdje odmah tu ono što ja mogu normalno da odgovorim. Izvolite. Da, jeste, ja ne znam, možda to već imao. Šta je sa nijemim osobom? Ja ne koristite znakovni jezik. Ovo ovdje samo se odnosi na gluhe osobe. Nijema osoba ne može pozvati policiju, mora SMS, znači ovo je za njih, ovo je baš stoji striktno pravo gluhih lica. Samo pravo gluhih lica. Šta je s njima? Odnosi se zakon samo na prava gluhih lica. Ja sada vama mogu samo priupitati, vidjeti, ja koliko znam, ovdje se odnosi samo na njih. Zakon koji je donesen na nivou države je takav zakon. Aha. I on se odnosi samo na gluha lica. I mi imamo obavezu da razradimo ona pitanja koja sam pročitala u ovom zakonu. I to je to. I on se odnosi samo na organe, državne organe koji ga primjenjuju. Ja sam dobila jedno pitanje kao, zar ne mogu i privatne škole i one primjenjivati ovaj zakon? Zar se na njih ne odnosi? Ne. Odnosi se samo na ono što država pokriva, što država finansira. Na općine, na kontrolu. Osobe nemaju pravo. Ja ne mogu vam to reći tako, nego mogu samo zabilježiti, ja mislim da ću dobiti ova pitanja i mogu samo se mogu informisati, vidjeti. Mogu se informisati, vidjeti, ali zakon, državni zakon, nas obavezuje samo za gluhe osobe. Dobro, nije samo što nas obavezuje, ono što je potrebno. Ništa. Bit ćete obavješteni. Izvolite. Izvolite, gospođa Ankica Komšić, izvolite. Ja bih samo pitala rok za dostavljanje primjedbi vama, pravo slučaj, koji je to rok? Primjedbe po ovom nacrtu, dokad se javna rasprava vodi? Mislim da je to rok. Do 31.7. Ovako, bio je 90 dana od dana održavanja, krajem 7. mjeseca. Bio je 90 dana, Skupština Srednjobosanskog kantona je utvrdila da je javna rasprava traje 90 dana i mislim da je kraj 7. mjeseca za dostavljanje primjedbi. Da li još ima neko primjedbi, prijedloga, sugestija, pitanja? Evo gospodin Zoran Marić, izvolite Zorane. Što se tiče ovoga zakona, odnosno nacrta, on je dobar temelj da se donese ovaj zakon. Smatram da bi trebalo isto što je gospodin rekao, uraditi zakon za nijeme osobe, a tako isto za ove slijednice. Da se može, znači, sva tri zakona, da ne bi došlo do diskriminiranja osoba sa ovim potrebama.
Oprostite, ovo pitanje koje se postavlja, očete vidjeti malo... Sve će ovdje biti unesene u zapisnik, a mi ćemo posebnim jednim aktom dostaviti, dakle, vama sve primjedbe koje se iznesu danas na sjednici i eventualno u ostavljenom roku da bude naknadno pismenih ili usmenih primjedbi. Da li još ima neko nešto po ovoj javnoj raspravi? Ako nema, ja bi isto navela, ovaj zakon je zahtjevan zakon, on iziskuje sredstva u svim budžetu općine, u kantona već u kojem se nivou radi. I pošto je novina, ja smatram da je ovo, da smo svi zatečeni sa ovim zakonom, da bi trebalo jedan odgodni rok navesti za primjenu ovog zakona. Ovdje je u završnim odredbama rečeno da zakon stupa na snagu 8 dana od dana objavljivanja, a isto tako i da se odmah on primjenjuje. Mislim da nismo spremni, ako hoćemo da se ovaj zakon implementira na ove korisnike, na ove osobe na koje se odnosi, mislim da kao društvo nismo spremni za implementaciju. Trebalo bi, ovo je moja sugestija, trebalo bi ovaj zakon staviti mu odgodnu primjenu, da on stupi na snagu 8 dana od dana objavljivanja, ali odrediti mu jedan rok od godine dana, od pola godine, za pripremu zajednica za implementaciju tog zakona. Pa se zavisi i od vaših diskusija, hoće li se to ugraditi u zakon ili neće. Koliko ste vi spremni, ja znam da ako bi sutra zakon se stupio na snagu, da se on ne bi mogao primjenjivati jer nema sredstava u budžetu, jer nisu planirana sredstva u budžetu. Upravo ta vaša primjedba i stoji u članku 40, možda niste, primjenjivat će se godinu dana nakon stupanja na snagu zakona. Možda je to dodatno... To je onda najvjerovatnije dodatno. Evo, boldirano je upravo da se primjena odlaže godinu dana nakon usvajanja zakona. Onda je u redu, jer početni tekst koji smo radili, koji je bio na vladi, nije bio takav i onda smo došli do zaključka da bi ipak to trebalo ugraditi. Ja nemam taj tekst pred sebe, onda ja se izvinjavam, ali... Onda ovdje imamo nekoliko... upitnika, ima jedan upitnik i ima navedenje, ne znam da li u vašem tekstu. Možda je i to sad brisano, ali evo onda ja nisam se dobro pripremila. Ima Centar za slušnu i govornu rehabilitaciju Sarajevo. E, vidite tu. Ima kod kantonalnog ove televizije, ima jedan upitnik prilikom izrade teksta zakona, s obzirom da mi na kantonu nemamo kantonalnu televiziju, onda je postavljalo se pitanje trebamo li uopšte to i regulisati u ovom zakonu. Da je normalno. Iz diskusa došlo je do zaključka da se treba, ali je u tekstu ostalo ovaj upitnik, pa da ne bi zbunjivao. Znači, ovaj upitnik će biti brisan u tekstu koji bude u prijedlogu. Kantonalna televizija ostaje. S tim da ovaj centar za slušnu i govornu rehabilitaciju, njega ćemo brisati. U prilikom izrade teksta nismo znali da se radi o jednoj instituciji, javnoj ustanovi koju je osnovao kanton. Tako da mi svoje ovlaštenje na takvu jednu javnu ustanovu ne možemo prenositi i brisat ćemo to iz teksta. To znači u prijedlogu zakona bit će tekst bez Centra za slušnu i govornu rehabilitaciju. Da li ima još neki gospodin? Svalt, vijećnik, Prosjanović, Zijad. Državne institucije, to je u nas više privatni i preduzeća i škola, šta je sa ovim ostalim? Ovo se odnosi, rekla sam, član 2 zakona je decidan. Ovaj zakon je obavezan samo za državne institucije. Ja govorim pod navodnicima državne. Znači, ne, oni nisu obavezni u ovom obliku kako je obaveza za ove. Nisu obavezni pridržavati se ovog zakona. Dobro, ukoliko nema drugih primjedbi, mislim da možemo zaključiti da li ima još neko. Ovaj zakon je napravljen tako da je on, ovaj nivo vlasti, znači svi nivoji vlasti će donijeti svoje zakone i razraditi ovih 6 tačaka koji su navedeni u članu 17.
Znači, svi, oba dva entiteta i svi kantoni imat ćemo maltene jedinstvene iste zakone, jer će ista pitanja biti razrađena. Samo je sad pitanje da li će svi imati ista prava i kako će se to regulisati u pojedinim kantonima. Ali moraju biti razrađena. Ovdje je data su veća ovlaštenja za ovu populaciju u odnosu na zakon koji je donesen na državnom nivou. Znači i drugi kantoni, sve će zavisiti od financijskih sredstava, mislim tako, i ostvarivanje tih prava. Ali pravo na tumača i pravo na znakovni jezik, to svi imaju i to će svi imati i obaveza je kantonalnih organa i kantonalnih institucija i općinskih organa i općinskih institucija da primjenjuju i dužni su primjenjivati i omogućiti gluhim licima primjenu ovog zakona. Da. Evo, načelnik, izvolite načelniče. Ma dobro, evo, ja ću vas isto sve pozdraviti, samo da kažem, vidite, gospođa Meliha je, znamo se dugo, ja sam radio u kantonu i tako dalje, kreator puno, ogromne većine zakona koji prođu u proceduru kantonalne skupštine i tako dalje, tako da ona zna, jer u pitanju sam zakon, sve ostalo u dokonu, mislim da je suvišno bilo šta reći. Međutim, ja želim reći nešto drugo, ovo ne valja ništa. A znate što ne valja ništa? Ne valja ništa zato što nam naturije nešto i mi se onda moramo ponašati, a tu nešto je Bog sačuvao. Jednostavno, vijeće ministara je pretpostavljam bilo prinuđeno da donese takav zakon od strana zemalja Europske unije i izvolite. I Neđa Dornavi u potpunosti u pravu, Zoran Marić sa svojim dodatkom, to se odnosi na slijepe osobe i oni imaju nekakva znakovlja, zašto za slijepu osobu je znak zvono pretpostavljeno. Gdje su te osobe? Znači, zakon je diskriminirajući u toj oblasti za pojedine osobe. Zakon je diskriminirajući jer se odnosi samo na državne institucije, a ne odnosi se na druge koji se bave istim ili sličnim poslovima. Znači, to nije dobro. Terminološki nije dobro. Zašto? Zoran Marić postavlja pitanje šta ćemo sa svima lutalicama. E, gledajte, ne smijemo im ništa. Moramo im fatat pa stavljati u kaveze 2 sata i pa im staviti glivu jer im preko ljeta ne smije biti više vruće od 28 stupnjeva, sve po zimi je manje hladno, pa znate kako piše u zakonu. Znači, to je suština, jer smo prihvatili takav zakon. A znate na što se to odnosi na zapadu? Zakon o napuštenim životinjama. Kad gospodin ili gospođa idu u šetnju, pa im se izgubi pas, pa koga pronađe, on će to platiti žestoko da bude tretiran tamo. A mi odmah prihvatili kod nas sve napuštene, a oni u stvari nisu imali vlasništva, to su lutalice. Znate kako rješavamo taj problem? Gospođa Utravnik ima 30 cuka tamo, pasa. I ona kaže, nemoj da mi to ulazi, to su moji psi i ne znam kam to, ne znamo mi, vlast i mi na području općine riješi taj problem. Kako? A to je njesto i ne ulazi u godišnje. Ne znam, im se sjep kaže, jel to tvoje jest? Gdje da vidimo, jesmo pancovali, jesmo frapirani, kako treba prosim da kako ima. Znate, govorimo o praktičnim jeziku. Ja i ovo. Ovo je jedan zakon koji je naturen, on je diskriminirajući iz dvije strane, gledamo prema korisnicima i prema onim koji trebaju da omoguće uslove za njegovu primjenu, ali zato bi bilo dobro da, evo, gospođo Meliha, ako vam nešto znači, da bude stav općinskog vijeća, ovo što smo mi pričali, i ako vi smatrate da bi možda nešto dobro bilo da vam da mehanizam u ruke, da bi se on poboljšao, šta da mi to napišemo, recite, mi ćemo vam to reći. Pa ne, ozbiljno govori, da bi bio što je moguće bolje ovakav kakav je svoj. Ništa drugo, znači ja ne vidim, on je po meni iznuđen, nije dobar, nije sve to tako naturano, mi se moramo tako ponašati. Ali kad je ovakav, dajmo da što manje bude loš, po nama ne znači. Ja smatram da je on dobar, ali iznuđen. Tekst je dobar, on ima dosta prava ovih lica koje su ovdje, ali to treba platiti. Ta implementacija zakona će ići šepavo, pod navodnicima, ići dobro šepavo. Kao i sve. Evo, možemo. Mislim, ja moram stati, sad sam se sjetila. Ipak, vama je dostavljen jedan pogrešan tekst zakona. Ova zadnja odredba za primjenu, odgodnu primjenu nije prošla. Taj tekst zakona nije prošao na skupštini. U nacrtu zakona je onako kako sam ja rekla, 8 dana od dana objavljivanja i stupa na snagu. Ovo smo mi u našoj želji, to mi imamo takvu primjedbu i mi ćemo prezentirati je u prijedlogu zakona, ali evo neka znate, ukoliko ste za to da ona ide odgodno, onda bi trebalo odavde otići
primjedba, naša primjedba, da, može. Ako ne, jer sasvim se sjetila, ja sam provjerila kod skupštine i taj tekst nije takav prošao na skupštini. Evo, moja primjedba, predsjednice, je konkretno, kad je u pitanju financije, kad su u pitanju financije, finansiraju ovog zakona, čija je tu nadležnost? Ako je zajednička nadležnost naša, još nečija, koliko je čiji učešće u finansiranju ovoga svega? Ako je to nadležnost federacije, kantona, države, onda izvolite gospodo finansirati tu. Znači, postavljam pitanje konkretno, evo, uče u zapisnik, u redu. Ako je naša nadležnost, kako nam to neko natura, ništa nas ne pita, ako navoli znači. Ako je nadležnost nečija druga, izvolite gospodo, tušite se. Tušite uslove za činiti. Mogu li ovaj? Nadležnost finansiranja je svakog nivoa vlasti. Tako piše. Znači, kanton, kada se ta osoba javi i kada treba da ostvari svoje pravo ili obavezu u kantonalnim organima, onda je to nadležnost kantona. Bilo organe ili institucije, kada je na lokalnom nivou vaša, kada je u federaciji, federacija. Država, s tim da je država sebi dala još i proširila na međunarodnu zajednicu, i oni isto učestvuju u finansiranju. Mi učestvujemo, znači svaki nivo vlasti prilikom ostvarivanja tih prava učestvuje u finansiranju. To je to. To nema podijeljeno. To je to. Zahvaljujem gospodin Drago Smoljo, vijećnik. Predlagač tamo kad je to predložio, ta prava tih ljudi koji trebaju imati prava. Jer on ograničio tamo šta je općinski nivo, šta je kantonalni. Nema potrebe. Ima potrebe. Ako ćeš ti dava prava u kantonu, onda moraš reći koja su to prava što može dati kanton, a koja su prava što može dati općina i federacija i država. Zato postoje primjedbe, zato gospodine postoje primjedbe općina, izvolite, dajte primjedbe. Nama je poznato to od prija, ako se daju novci, to će općina. A ako su neka vezuze prava, da će to dati kanton i federacija, pa nemojte njima dava pare, jer da održe plaće, nema od prije. Ovdje je suština kada se gluha osoba, gluho lice pojavi za ostvarivanje svojih prava u općini, onda plaća općina. Plaća tumača. Ne mora se uvijek angažovati tumač, zvanični tumač. Tumači su regulisani državnim zakonom i zna se kako se postaje tumač. Nisam o tom govorila zato što to nije naša nadležnost. Tada se plaća taj tumač. A sklapa se ugovor, općina će sklapati ugovore, to je isto regulisano zakonom. Hoće li imati konkretno za taj konkretan slučaj tumača ili će imati stalnog tumača ili će koristiti druge mogućnosti jer su zakonom date i druge mogućnosti za prevođenje znakovnog jezika u govorni ovaj jezik, odnosno obratno. Gospođo Sirečić, vi ste u pravu, a mi govorimo o drugom nečemu. Takve osobe su invalidi. I oni ostvaruju prava i davaoci prava, davaoci ti i njima što trebaju da daju je kanton, federacija i tako dalje. Zašto kanton, federacija u ta njihova prava, u to nju nije uzelo sebi za obavezu kad im tako nešto treba da oni to obave? U to o tom govorimo. Zato što nije problem za općinu. To su postupci sad. Govorimo, pa o tom govorimo. E sad, ovlašteni. Znate, dođemo do problema, mi ćemo imati na sudu ovlaštene tumače ili negdje drugo, morat ćemo, bit će tu primjenim. Ne, mislim što se tiče tumača, što mi, tačno je regulisano tumače što se tiče znakovnog jezika, oni su regulisani zakonom na nivou države. Tačno se zna gdje se oni registruju, kako se registruju, gdje se vodi evidencija, kako se educiraju, ko šta, to je sve razrađeno državnim zakonom, oni su to detaljno razradili. I tačno se zna, zna se samo da se kod nas na nivou kantona savez gluhi, on će voditi evidenciju tih tumača. On će pored toga voditi evidenciju i gluhih lica, evidenciju drugih i druge evidencije. Tako je, ali recimo dođe nama danas jedna gluha osoba i dođe ovdje u općinu i mi ne idemo. Šta ćemo onda će, sad? Onda znači mi sad treba reći, dođite sutra, jeste, kako ćemo reći, upravo. Onda svaki način stavljati. Ne. Pazite ovako. Kada dođe gluha osoba, ne dovede sa sobom tumača, vi ste obavezni po službenoj dužnosti joj pribaviti tumača. Ako ne možete odmah u tom momentu, to je tako regulisano, onda ćete se dogovoriti sa gluhom osobom. U kom periodu treba doći?
bit će angažovan tumač i kad će ona doći. Normalno morate voditi računa o njenim pravima i obavezama ako se radi nešto o hitnosti, da će to biti u toku dana ili eventualno sutra. Morat ćete imati sklopljen ugovor sa tumačem, ali ne mora biti ni tumač. Ne mora biti zvančni tumač. Može pismeno. Može neko, može od zaposleni neko poznaje taj jezik. Jer ima dosta osoba koji se educiraju, koji prolaze kurseve, obaviještena sam od ovih udruženja, prolaze kurseve i educiraju se što se tiče tog znakovnog jezika. Ima i zaposleni i u obrazovanju, i u zdravstvu, i u drugim institucijama. Vi nemate možda takvi i nemate iskustva još s tim, ali evo u drugim sredinama imaju i ne bi trebalo biti problema sa tumačem. Znači, zakon je omogućio ne samo zvančni tumač, mogu i druge varijante. Ako se osoba, gluha osoba s tim složi. Ako neko insistira da to bude baš tumač, onda ćete morati angažovati tumača i morat ćete ga platiti. Evo, to je to. Izvolite, gospodine. To je već nešto drugo. To će uredba, ja mislim, postavljati zakona gdje će biti općina ili šta će doći. Općina će biti dužna za poslati tumača i na kraju to će biti, na kraju je to priča. Ne mora to znači. Ne, to mislim. Mislim da je to upravo regulisano i ovdje ovim. Općina može zaposliti. Ima jedna odredba ovdje gdje piše da općina može zaposliti. Ukoliko ima takvih slučajeva da joj je potreban jedan profesionalni tumač, može ga zaposliti. Ali, s obzirom na vaše prilike, vidim da neće biti potrebe. Ali i ta situacija je prepoznata u zakonu i regulisana je. Zakon je takav da svaki nivo vlasti, mislim, mora se regulisati za svaki nivo vlasti, on mora regulisati za svoje postupke. Evo, to je to. Svi će oni regulisati ova pitanja, svaki nivo vlasti. Ali evo, još nemamo u praksi ti propisa. Tako da je ovo, ono što se kaže sefte, probijamo li, nemamo iskustva ni u normativi ni u praksi. Dobro, mislim da, evo, možemo privesti kraju ovu javnu raspravu, budući da je ovo, znači, nova oblast, zakon koji obuhvaća jednu određenu specifičnu grupu ljudi, populaciju. Po ovom prigodom, znači, pozivam sve vijećnike, sve građane koji slušaju općinsko vijeće i ovu javnu raspravu putem radio postaje, da evo do 25.7. u službu, odnosno tajnici općinskog vijeća, dostave svoje pismene ili usmene prijedloge, a tajnica će sačiniti jedan akt izvadak sa ove javne rasprave i Ministarstvu pravosuđa u blagovremeno dostaviti sve ove primjedbe. Imamo tonski zapis, znači mi ćemo to evo uobličiti, dostaviti vama, a vi u svojoj proceduri utvrđivanju prijedloga, nadamo se da ćete makar neke naše primjedbe uvažiti i da ovaj prijedlog zakona dobije na kvaliteti. Vama se zahvaljujem na izdvojenom vremenu, na prezentiranju. Nadam se da ćemo imati prigode još se i vidjeti. Hvala vama. Svaka ova primjedba nama će koristiti. I ovo što niste dali primjedbu nama koristi. To je onda potvrda da je ovaj tekst dobar. Da. Mu ne treba da je provodiv, da će biti u praksi provodiv. Ja barem tako tumačim to. Sad ove vaše primjedbe sigurno će biti uzete u razmatranje i mislim da određena, naravno ovi koji se odnosi i na druge kategorije, da ćemo ovi hendikepirane, da ćemo, ali evo, rekla sam, ovaj zakon je samo za ovu kategoriju. Hvala vam lijepo. Hvala vama. Ti isprati, gospođo. Prelazimo na drugu točku dnevnog reda, to je prijedlog odluke o preuzimanju prava osnivača i usklađivanju organizacije i poslovanja javne ustanove Dom zdravlja Busovača. Evo, poznato vam je da smo ovu točku imali na prošloj 15. sjednici općinskog vijeća,
da smo iz određenih razloga odgodili izjašnjavanje zbog nedostavljenih pisanih primjedbi. U međuvremenu su pisane primjedbe došle ponovo, znači jedino od javne ustanove Dom zdravlja. Imali smo svi primjedbe, ove primjedbe i predloženi nacrt ove odluke dostavljen je svim vijećnicima, svim klubovima. O njima se izjasnilo povjerenstvo za proračun, povjerenstvo za propise, oprostite, zapisnik ste taj dobili na klupama, ali evo ja ovom prigodom pozivam gospodina Emila Velte, predsjednika povjerenstva, da nam prezentira zaključke povjerenstva po ovoj točci dnevnog reda. Pa Emile, izvolite. Hvala predsjednice. Uvažene dame i gospodo, poštovani gosti, poštovani slušatelji Radio Postaje Busovača, sve vas lijepo pozdravljam. Evo kako je predsjedateljica već rekla, na prošloj sjednici smo imali ove dvije točke dnevnog reda, znači preuzimanje osnivačkih prava javne ustanove Dom zdravlja Busovača i gradske ljekarne. Uglavnom nismo imali kompletan materijal na prošloj sjednici, te ga povjerenstvo za propise nije razmatralo. Odgodili smo izjašnjavanje, odnosno raspravu po te dvije točke i sad evo na ovoj sjednici imamo kompletan materijal. Taj materijal je raspravljalo povjerenstvo za propise odluku o preuzimanju prava osnivača i usklađivanju organizacije i poslovanja javne ustanove Dom zdravlja Busovača. Svoje primjedbe je dao i ravnatelj javne ustanove Dom zdravlja Busovača. Većinu tih primjedbi smo uvažili, ali one koje nisu bile osnovane nisu mogli uvažiti. Uglavnom, evo ja ću vam pročitati stav povjerenstva za propise koje je prvi sedmoga raspravljalo. I evo ja ću vam pročitati što je zaključilo. Povjerenstvo predlaže da općinsko vijeće prihvati prijedlog dopune odluke o priznanju osnivačkih prava i usklađivanju organizacije i poslovanja javne ustanove Dom zdravlja Busovača koji uputio direktor Doma zdravlja, a koji se odnosi na članak 1 odluke u kojem će se navesti da Dom zdravlja pored primarne zdravstvene zaštite pruža i specijalističku konzultativnu zdravstvenu zaštitu. Nadalje, povjerenstvo predlaže da se usvoji prijedlog izmjene članka 4 tako što će u alineji 1 iza 15. retka dodati da se usluge primarne zdravstvene zaštite mogu vršiti i u jedinicama službe sektorskim ambulantama Kačuni, Lugovi, Bare, Katići i Kaonik. Povjerenstvo smatra da je nepotrebno mijenjati članak 4 odluke u dijelu koji se odnosi na specijalističku konzultativnu djelatnost i pobrojati sve specijalističku konzultativnu djelatnosti, jer su te djelatnosti, kako je rečeno u samom prijedlogu, utvrđene člankom 39 stavak 3 i 4 i člankom 84 Zakona o zdravstvenoj zaštiti. Znači nije ih potrebno taksativno nabrajati. Uvažava se i prijedlog izmjene članka 14 koji treba glasiti: Dom zdravlja odgovara za svoje obveze svim sredstvima kojim raspolaže, osnivač supsidijarno odgovara za obveze Doma zdravlja Busovača. Nadalje, povjerenstvo smatra da ne treba prihvatiti prijedlog da se u odluku uvrsti članak kojim će se regulirati zakup zdravstvenih i nezdravstvenih kapaciteta, misli se na prostor i opremu, jer je zakup detaljno obrazložen u samom Zakonu o zdravstvenoj zaštiti. Ko je čitao ovaj Zakon o zdravstvenoj zaštiti vidio je da je detaljno razrađen taj zakup, te ga nije potrebno sad u ovu odluku toliko je širiti u tom dijelu da bi se uvrstilo i to. Prijedlog izmjene u članku 14 odluke kojim se traži da se kao uvjet za imenovanje direktora pored završenog medicinskog i stomatološkog fakulteta uvrsti i magistar farmacije nije pravno utemeljen. Ovo iz razloga što je na ovu dilemu poslan upit Federalnom ministarstvu zdravstva koje je dalo mišljenje iz kojeg proizilazi da magistar farmacije ne može konkurirati, odnosno ne može obavljati dužnost ravnatelja Doma zdravlja kao zdravstvene ustanove primarne zdravstvene zaštite. Imamo napismeno i taj dokument. Povjerenstvo nadalje smatra da je nepotrebno vršiti izmjenu članka 14
tako što bi se dodalo prava i dužnosti direktora Doma zdravlja su regulirana Zakonom o zdravstvenoj zaštiti Federacije BiH i statutom Doma zdravlja, jer prava i dužnosti ravnatelja nisu samo regulirani sa ova dva propisa navedenim zakonom, nego i drugim, na primjer Zakonom o radu, Zakonom o javnim nabavama, Zakonom o ustanovama i tako dalje. Evo, to su otprilike bile primjedbe i sugestije povjerenstva za ovaj propise, pa evo, da se očinu. Zahvaljujem, gospodine Emile. Evo, dajem na raspravu ovu točku dnevnog reda, budući da smo u znatnoj mjeri javnu raspravu vodili na samoj sjednici, na prošloj sjednici, evo, dajem, znači otvaram ponovo raspravu, evo, načelnik, da. Ja sam na neki način tražio da se desi ovo danas, znači pa bi volio, evo, kad smo ugrali, ako mogu. Izvolite, načelniče. Još jednom pozdrav svim prisutnim. Ja sam prošli put predložio, između ostalog, da odgodimo izjašnjavanje, da dođe do ovoga danas, do čega je došlo. I zato, evo, uzijeću sebi za pravo da malo prokomentaršem. Da smo Bog do ovo imali prošli put, možda nije bilo ni potrebe za onim svim, ali evo, lično mislim da je komisija ili povjerenstvo, kako ga zovete, nije bitno, jezička varijanta, da tako kažem, dobro ovo radila, korektno, pošteno. Ja imam, vjerujte mi, kao čovjek, samo jednu molbu vama svima. Nemojte shvatati pogrešno, vidite ovo, zaključak. Povjerenstvo predlaže da Općinsko vijeće prihvati prijedlog odluke o preuzimanju osnivačkih prava javnog zdravstvenog doma zdravlja Busovače koji uputio direktor, a koji se odnosi to da Dom zdravlja, pored primarne zdravstvene zaštite, on služi za primarnu zdravstvenu zaštitu, pruža i specijalističku konstitutivnu zdravstvenu zaštitu. Da, to prihvata i to je pozitivno. Drugo, povjerenstvo predlaže da se usvojeni prijedlog izmjene člana 4, da se usvoji prijedlog izmjene člana 4, tako da se u alineji 1 iza 15. reda doda da se radnja vrši u sektorskim ambulantama, pa su pobrojane. I to je pozitivna primjedba u odnosu na prošli put. E, vidite sad, preskočit ću. Uvažava se i prijedlog izmjene člana 14 koji treba da glasi. Dom zdravlja odgovara za svoje obaveze svim sredstvima kojima raspolaže osnivač, supsidijarno odgovara, i to je zakon, i to je u redu. Vidite ovo, ne treba prihvatiti prijedlog da se u odluku uvrsti član kojim će se regulisati zakup. Ljudi, možemo ovo prihvatiti. U stvari, možemo da ne prihvatimo, jer je zakon zaista rekao jasno, ako nešto hoće da damo u zakup, šta tamo treba, koji uslovi treba da se ispune. I nema potrebe da to piše. Znači, predlažem da ovu primjedbu ove komisije prihvatimo. Znači, da ne ulazi u osnivanje ove akte koje mi donosimo, jer to zaista piše u zakonu. Sljedeće što je prihvaćeno je dobro, da se kao uvjet, uslov za imenovanje direktora ravnatelja, pored završinskog medicinskog ili stomatološkog fakulteta, uvrsti magistar farmacije. To imamo zvanično tumačenje Federalnog ministarstva pravde gdje kaže ne može. Je li to dobro ili nije, ne znam, ali ono piše ne može i to je ispri, to je korektno. I na kraju zadnje, kaže, povjerenstvo također smatra da je nepotrebno vršiti izmjenu člana 14 tako što bi se dodalo. Prava i dužnosti direktora ravnatelja Doma zdravlja su regulisana Zakonom o zdravstvenoj zaštiti, statutom Doma zdravlja. Jer, i ovo je bitno, prava i dužnosti ravnatelja nisu samo regulisana ovim, nego i drugim zakonima. Prema tome, njegova prava i dužnosti su regulisana svim zakonskim propisima koja se odnose na njegovu djelatnost. I to je u redu. Ja predlažem da ovo usvojimo zaista onako glatno, da tako kažem. Međutim, preskočio sam nešto na što ću se vratiti i što želim prokomentarisati. Povjerenstvo smatra da je nepotrebno mijenjati član 4 odluke u dijelu koji se odnosi na specijalističko-konsultativnu djelatnost i pobrojati sve specijalističko-konsultativne djelatnosti jer su iste nabrojane u zakonu i tako dalje. Vidite, molim vas, gledajte. Mi smo, evo, zaključak po broju 1 reklo da Dom zdravlja, pored primarne zdravstvene zaštite, u isto povjerenstvo komisija je rekla, pruža i specijalističko-konsultativnu zdravstvenu zaštitu. E, i sad bi došli u poziciju da neke može pružati usluge, a neke ne može.
Vidite šta to praktično znači, isto što sam malo prije gospođu pitao šta to praktično znači. Ovo praktično znači da mi radimo u domu zdravlja i on je primarna zdravstvena zaštita. I vi ako hoćete neku specijalističku uslugu morate ići u bolnicu, jer oni su za to, hvala Bogu. Međutim, mi njima dajemo pravo da mogu dovesti specijaliste ovdje da obavljaju neke djelatnosti, a neke im onemogućava. Nije dobro. Dom zdravlja i sad se bavi nekim stvarima. Imamo psihologa, psihijatra, pedijatra ili ne znam nija što više imamo. I imamo potrebu da tu ljudi dođu, a ne da idemo u bolnicu. I tamo piše, onaj ko želi da prima tu uslugu i da mu se pruža ta usluga, dužan je platiti što će taj doći. Jer ne mora platiti kartu, ne mora otići tamo s djetetom ili lično. Ne mora trošiti vrijeme, nego dođe 20 pacijenata, 30, naruče se i dođe specijalista ovdje. Zašto ne mogućiti dalje da ti ljudi mogu takve usluge primati u Busovači? Eto, to je jedini razlog. I naši građani nisu ravnopravno tretirani iz razloga što oni koji imaju bolnicu, Ala Vitez, Bila, Travnik, Bugojno i Jajce, protiv sam Bugojna i Jajce, ovo javno govorim, zato ću, bolnice imaju. Ima dom zdravlja, ima bolnicu. I pare uzimaju one koji bi mi ovdje trebali malo da poboljšamo naše zdravstvene usluge. Njima ne trebaju ti specijalisti, oni ih imaju. Samo s jedne strane ceste gdje dom zdravlja pređu na drugu stranu ceste i imaju tu uslugu besplatno. A mi samo da dovedemo tog specijalista ovdje da može pružiti uslugu. Ja vas molim zbog građana, da li to znači, evo, imamo sad tamo neke specijaliste i kad donesemo odluku o osnivanju, oni više nemaju pravo da dolaze u dom zdravlja. To ispada tako. Jer ako smo rekli, neke mogu pružati, neke ne mogu, onda da kažemo, dajte ljudi da pružaju te usluge kakve jesu. E sad ćemo reći, neke su nabrojane u zakonu, neke nisu. Da. Šta je sve dozvoljeno, sve ono što nije zabranjeno? Ima li jedna ovdje usluga koju sad vrše i koju, kad bi usvojili ovakav pravilnik i kad bi ga se strogo pridržavali, ne bi mogli dolaziti specijalisti? Ima li jedna usluga? Ima. Ima. Dolaze nam specijalisti iz nekih oblasti i neće nam moći dolaziti. Molim vas, ovo nisam ja, vi ili bilo koji drugi, ovo su građani u pitanju. Sve ovo što je ovdje rečeno, što sam ja pročitao, je vrlo, vrlo korektno od strane komisije. Zaista. Vrlo pošteno. I ovo kad se odnosi što ne treba prihvatiti kad je u pitanju prava i obaveze i odgovornost, slažem se u potpunosti. I to treba tako. A sve ovo što ste rekli da treba prihvatiti, dajte bogati da dodamo, nek mogu dolaze specijalisti da nam ljudi ne moraju ići u Bilu ili u Travnik i negdje drugo. Oni tamo prave spisak kad napravi 10, 20, ne znam koliko ljudi da dođe specijalista, on dođe pregleda i to je za sve ljude i gotovo. Eto, to je jedino, ništa drugo, to zbog građana. Evo, znači predlažem, prihvatite ovo, ja sam prošli put tražio da se odgodi izjašnjavanje, da to bude danas. I sve ovo što je napisano je vrlo korektno. Vrlo korektno, ponavljam, ne treba dati prava tamo koja nisu u skladu sa zakonom, ne treba, znači to treba prihvatiti što je komisija napisala, ali ovaj dio koji se odnosi na te specijalističke usluge, ja bih vas zamolio zaista, jer evo kako ćemo građanima objasniti, do sad dolaze specijalist, sutra kad ne može više, ili ne znam ni ja. A istovremeno znamo, pravnici to posebno znaju i svi vi drugi koji se bavite nekim poslovima, kad dođemo u poziciju da neko registruje firmu ili bilo šta drugo, ljudi, on tamo napiše da može avione praviti. Djelatnost bilo kakva, sve da može raditi. A mi ovdje zatvaramo mogućnost da legalno mogu dovesti specijaliste da radi nešto. Zahvaljujem. Da li se još neko javlja za riječ? Gospodin Zoran Marić. Hvala lijepa. Ja smatram da bi ovdje trebalo usvojiti ovaj prijedlog na temelju prijedloga povjerenstva za propise. Ovako kako je ovdje rečeno. Ovdje što načelnik govori da se omogući sve specijalistima da dođe. Ja smatram da ne može se to sve doći jedan specijalista, uzeći na primjer kardiolog, koji treba imati instrumente da vidi svašta, a znači onda bi se trebao omogućiti nabavka sredstava koji bi trebala da bolnica, odnosno dom zdravlja tu raspolaže. Jer opet ćemo mene poslati u bolnicu gdje dođete tamo pa van. A morat ću platiti ni 30 maraka
za taj pregled. Znači, ne može sve ići. Zato kažem da trebalo ono što je ovdje navedeno prihvatiti, i to je dobro, jer mi znamo da se plaća kakva karta. Karta ti je do travnika 5 maraka, on mene proti 30 maraka. Prema tome, u bolnici dobiješ sve džabi. Hvala lijepo. Zahvaljujem. Ko se dalje javlja, gospodin Ervin Prosjanović, vijećnik. Lijep pozdrav načelniku, pomoćnicima načelnika, predsjednici, kolegama vijećnicima i slušaocima radi. Kao što vam je poznato, ja sam član, jedan od članova ove komisije za propise i mi smo na sjednici uistinu razmatrali, znači, prijedlog i izmjenu ove odluke i u članu 39 ovom o kojem je danas načelnik govorio. Dakle, pobrojane su taksativno, ovo govorim zbog slušaoca, a vijećnici imaju ovo u materijalima. Znači, to su specijalističko-konstativne djelatnosti interne medicine, opće hirurgije, neuropsihijatrije, oftalmologije, otorinolaringologije, ortopedije, dermatološke usluge. Dakle, ovdje imamo prijedlog direktora Doma zdravlja je bio da se pored ovih specijalističkih usluga 39 članom zakona dodaju, znači, pedijatrija, ginekologija, usluge psihologa, urologija, stomatološke protetike i bolesti usta. Dakle, direktor se vodio tom tezom, pošto već sada postoje te usluge u domu zdravlja koje naši građani koriste, da ne bi došli u situaciju da moramo ove specijaliste tako da reći odgoditi ili jednostavno zatvoriti im vrata doma zdravlja. Direktor doma zdravlja predlaže da se one uvrste u odluku. Smatram da je ovo u interesu našim građanima i predlažem da ovo što je direktor predložio da uđe u ovu odluku. Jer je to zaista interes naših građana. Znate, mi moramo snositi jedan dio i odgovornosti kao vijećnici ukoliko idemo na štetu građana. Mislim da je ovo u istinu u prvom redu u interesu naših građana. Hvala. Zahvaljujem. Ko se dalje javlja za riječ? Gospodin Emil Velte. Samo imao sam potrebu i kao član povjerenstva i kao pravnik i kao vijećnik i kao predsjednik kluba vijećnika. Razumijem ja namjeru načelnika, nema ništa negativno, pozitivno je to. Međutim, nije baš onako kako načelnik kaže, ono što zakonom nije zabranjeno da je dozvoljeno. Ne, pogotovo u ovom slučaju, ako je nešto taksativno nabrojeno da se to može, onda ne možemo mi to širiti, pogotovo kažem ako je taksativno nabrojeno, ne možemo mi širiti na nekakve djelatnosti. Slažem se ja da je to, Ervine, u interesu građana, ja bih volio i da je i dijaliza u Busovači i da je znači da su sve usluge one u Busovači, ali imaju neke usluge koje ne može dom zdravlja pružati. Nemam osobno ništa protiv da uđe ovo sve u djelatnost doma zdravlja, međutim, struka mi ne dozvoljava da kažem nešto da mi donesemo drukčije na vijeću, zato smo se i rukovodili tim da ono što je zakon omogućio da se može obavljati u domu zdravlja. Ako zakon nije omogućio, zato i nismo išli na taksativno nabrajanje tih usluga, nego da kažemo da se pozovemo na članak 39 i članak 84 Zakona o zdravstvenoj zaštiti Federacije BiH i da ono što je u mogućnosti, odnosno što je u ovlastima doma zdravlja, da se to obavlja. Ja sam ne znam na koji način bi mi kao vijeće mogli donijeti odluku nešto što nije regulirano zakonom, ne znam koliko smijemo, znači a kažem, naravno svi u interesu, ne treba ići na tu nekakvu kartu, svi idu u interesu građana da se ta usluga
proširi i da na neki način da se poboljša ta usluga, ali kažem, ono što zakonom nije regulirano, mislim da ćemo kršiti zakon o zdravstvenoj zaštiti Federacije BiH. Zahvaljujem, gospodine Emile. Ko se dalje javlja za riječ? Gospodin Hilmija Šečić, predsjednik kluba vijećnika SDA. Izvolite, Hilmija. Pozdravljam sve prisutne, kao i slušalce Radija Gusovači. Klub vijećnika Stranke demokratske akcije ponovo razmatrao prijedlog i ostaje pri stavu, znači, da u članu 4 usluge primarne zdravstvene zaštite se vrši u nabroji kojim jedinicama službe, to su uvijek sektorske ambulante, i također ostaje pri stavu da se u ovom članu, u skladu sa članom 39, taksativno nabroje usluge socijalističko-konstruktivne djelatnosti iz oblasti, kao što je navedeno, znači pedijatrija, ginekologija, interna medicina, hirurgija, usluge psihologa, urologa i tako dalje. Znači, ostaje pri ovom stavu i traži da se od tu uvrsti i da se glasa na taj prijedlog. Zahvaljujem, gospodine Hilmija. Ko se dalje javlja za riječ? Gospodin Saki Bešić, izvolite, Sakibe, vijećnik. Pozdravljam sve prisutne. No ništa, htio sam se javiti isto kao član komisije za povjerenstvo. Mi smo raspravili, kolega Emil je to rekao i Ervin, međutim, ono što bi bilo dobro da kažem je da slušalci Radio Busoveće čuju da mi već imamo specijalističke službe koje rade, a ako to ovu odluku ne usvojimo, morat ćemo i otpustiti i ginekologiju i pedijatriju, a smatram da bi bilo neophodno prihvatiti ovaj prijedlog odluke, a nije u suprotnosti sa zakonom, jer u zakonu članu 39 doslovno stoji da je Dom zdravlja dužan obezbijediti ove usluge koje su nabrojane. Toliko. Zahvaljujem. Da li se još neko javlja za riječ? Prije izjašnjavanja... Da, izvolite, načelniče. Ljudi, pa... Stari ljudi su bili pametni, kaj, pa ljudi, nije važno kakve je boje mačka, važno je da lovi miševe. Danas je važno kakve je boje da lijepo izgleda, o miševima niko ne priča. Mačka služi da lovi miševa, danas mačka služi ko nek, ne znam ja, i tako dalje. Ljudi, govorim o pravim. Ljudi, ja vas molim, ajmo ovako, predsjednice, izvinite, da prihvatimo sve ovo što je komisija rekla i dobro, evo, moj prijedlog da bude ovako. Da stavimo tačku na član 4, iza ovoga gdje piše, Ljiljo, pomozi mi. Samo moment. Dom zdravlja je dužan ustvati osiguranju uvjeta za pružanje specijalističko-konsultativnih djelatnosti i djelatnosti javnog zdravstva na svom području u skladu sa ugovorom sa Zavodom zdravstvenog osiguranja kantona. Da stavimo da je dužan pružati sve specijalističko-konsultativne i tako dalje, one koje je to u stanju da organizira, tačka. Da je uopšte, znači sve, izvoli, što ti smatraš, evo? Pa ti izvoli. Ti odgovara za svoj rad, dovedi nekog, ako neko napravi faul, ti iskrije. Dovedi nekog, ovdje ne govorimo o kardiologu. Ljudi, imamo psihijatre koji dolaze. 20 osoba koji ne smijemo same poslati da idu, moramo i voditi psihijatru, čovjek dođe ovdje, napravi spisak 20 pregleda i tako dalje. Od ovog momenta to ne bi važilo kad bi ovo bilo ovako. Je li tako? Ja se ne slažem. Mislim, šta ćemo? Ja govorim kako prevazići ovo. Stavimo tačku iza i gotovo. Ne možete vi čovjeku zabraniti nešto što on ima po zakonu. A šta to znači? Ni nabrajati, ni ne nabrajati. On ima pravo, on ima federalni zakon o zdravstvenoj zaštiti, on ima odluku o osnovnim zdravstvenim pravima, znači, pacijenata prava. I tamo je tačno sve rečeno. Ne može, nema nikom tu zabraniti. Dobro.
Nikomu to ne može zabraniti. Ne može niko zabraniti. Nije ni do sad niko zabranio. Ko će zabraniti? Nije samo doktor Omer taj koji dovodi specijaliste u dom zdravlja. Lido, posle ove odluke, ako je donesemo ovako, hoće li moći dolaći psihijatar? Kako? Zato što ostaje na snazi drugi zakoni koji su samo regulirali tu oblast, onda, između toga je jedna odluka o osnovnom paketu. Samo moment, pa u čemu je problem onda da dignemo dva prsta za to? Pa ne znam, ne vidim, evo problem je, razdvojit ćemo se, nećemo dignuti dva prsta za to. Načelnić, evo, prijedlog odluke je rađen u saradnji sa mojom kolekcijom iz Dvakufa. Dobro, u redu. Dom zdravlja je dužan učestvovati u osiguranju uvjeta za pružanje specijalističko-konsultativne djelatnosti, djelatnosti javnog zdravstva na svom području, a u skladu sa ugovorom sa Zavodom zdravstvenog osiguranja kantona. Jeste stavili tačku? Tačka. A Lili, o čemu ja govorim? Da stavimo tačku i da ne nabrajamo ništa. A u skladu sa ugovorom? Pa, moment, ja vam hoću reći, zato sam rekao i svim drugim onim što razumijete. Što vam ovo govorim? Mi sad ulazimo u nešto, jer govorim upravo o dodatku. Znači, izvolite sve za što smatrate da treba, zovite specijaliste i tačke. Nemamo ništa protiv. Zavod kaže, mi finansiramo, pretpostavimo, govorimo tamo neku djelatnost, ali samo u bolnici, a ne ovdje. I mi moramo ići u bolnicu. A mi dovedemo jednog čovjeka koji ovdje obavi 20 pregleda. To nije u skladu sa ugovorom o zdravstvu, jer kanton to spada u sekundarnu zdravstvenu zaštitu, to ne finansira zavod. Ali se ljudi skupe, bolje mu je nego da ide tamo na pregled. Zato da kažemo jednu rečenicu. Primarnu zdravstvenu zaštitu i svu drugu, to piše u članu 39 zakona gdje kaže da je dom zdravlja dužan da obezbijedi sve druge specijalističke preglede koje je u mogućnosti. Evo da kažemo, i sve druge specijalističke preglede. Tačka. Može, samo znači u skladu sa zakonom. Viš, nema problema. U skladu sa pozitivnim zakonskim propisima. Tačka. Ono što nije u skladu sa zakonom, to ne smije ni raditi. Predlažem. Stavljamo tačku i kažemo, dom zdravlja je, pored primarne zdravstvene zaštite, obavezan pružati usluge specijalističke zdravstvene zaštite koje može osigurati na adekvatan način u skladu sa pozitivnim zakonskim propisima. I ti fataj gdje god hoćeš zakonske propise, po kantonu, po federaciji, gdje god hoćeš. Na kraju krajeva nema pravo doktor ili ja ili bilo ko drugi raditi, mora se pozvati na neki zakon. Gdje god on ima pravo, kaže ja to radim na osnovu toga i toga i molim lijepo. Može, mi smo to Ne, vidim ljudi, bit će onaj što podrazumijeva. Sve tamo što se radi, izvolite nastaviti i dalje, nemamo ništa protiv. Razumijete? Nije završeno. Ne, gledajte. Načelić, samo malo. Hajde. Prekidam. Statut doma zdravlja. Vi znate šta je mreža primarne zdravstvene zaštite. Odluka. Nije pisao, pravo, jedva se sastavlja. I sad je ovo na snazi. Sukladno mreže zdravstvene djelatnosti, znači ne smije on izbjegavati mrežu kakva je poredana. Javna ustanova Dom zdravlja Busovača može organizirati specijalističko-konsultativnu djelatnost ako to zahtijevaju posebne potrebe obzirom na zdravstveno stanje stanovništva ili otežano provođenje te vrste zaštite u bolnici. Znači, njemu je sve odriješeno. Ja govorim upravo o jednoj formulaciji koja će prevaziti sve ovo. Stavi tačku, izvoli, nastavi to sve što radiš. I druga stvar. Ima tamo, čini mi se, piše da su u roku poslije donošenja ove odluke dužni u roku od 60 dana mijenjati statut. Napišite u statutu sve ovo o čemu govorimo. Je li tako? Vjerujte mi, ova odluka je, može biti, ne želim, nisam pravnik, dva člana. Jedan član, ovom odlukom se preuzimaju sva i svi zakona, prava i obaveze koje regulišu zdravstvenu zaštitu i član dva, ova odluka stupa na snagu dana donošenja. Tačka. I ti imaš zakone, izvoli. Ali odluka je da se malo preciziraju neke stvari. Ako sad dođemo ovdje do neke dileme, da li ovo, da li ono, i u ovoj odluci, u statutu, evo vidite što stoji. Znači, sve ovo što se do sad radi, da se može nastaviti raditi, ne smije tamo niko nikog dovesti da radi nešto što nije u skladu sa zakonom. Sa pozitivnim zakonskim propisima bilo kog nivoa, tačka. Je li u redu? Bilo kog nivoa. Ja ne vidim, znači, ne vidim. Ništa, evo, otprilike, prijedlog. Koji članak
Koji članak mijenjamo? To o čemu vi pričate? Molim vas, samo moment. Član 1, ja. Evo ovako, što je komisija, uz primjedbe komisije, s tim što, evo, pazite, opet ponavljam, izvinite, samo moment. Povjerenstvo predlaže da općinsko vijeće prihvati prijedlog odluke o preuzimanju osnivačkih prava i usklađivanju organizaciju poslovanja javnoustanove Dom zdravlja Busovače koji uputio direktor Doma zdravlja, a koji se odnosi na član 1 odluke u kojem će se navesti da Dom zdravlja, pored primarne zdravstvene zaštite, pruža i specijalističko konsultativnu zdravstvenu zaštitu. Tačka. Ne piše se koju. Pruža i to, izvolite. Znači, to je korektno, to komisija sama predlaže da se prihvati. Onda ovo dole drugo što kaže, da sektorske ambulante pobrojane, da, stoji i tu. Treće, je u koliziji s prvim, jer kaže, povjerenstvo smatra da je nepotrebno nabrajati koje su to konstitutivno, jer gore piše sve što može da pruži. Ovdje da kažemo, da ovo izbrišemo i da kažemo konstitutivne sve u skladu sa pozitivnim zakonskim propisima bilo kog nivoa zdravstvene zaštite. Tačka. E, je li u redu? I peti stav zakup još ostaje. Ništa, peti stav zakup kad je u pitanju u skladu sa zakonom. Predviđen zakonom, nema potrebe. Zakon je rekao kako ćeš nešto dati u zakup. I ti ovdje možeš napisati, mi ćemo digni dva prsta, ali opet ga moraš dati onako kako je zakon. Javna nabavka, hoćemo li sad pisati javnu nabavku ovdje? Pa šta ćemo i ljudi pisati kad se zna javna nabavka, raspiši ovo, ono, mislim, regulisana drugim zakonom, nema potrebe da piše. A je odluka se u principu razrađuje malo zakon detaljnije, ali recimo taj član koji se odnosi na zakup je stvarno decida. Zakup, to je decido napisano gdje, ko, kad, kako i šta. Ako ima pauza, ako ima pauza, ali ljudi ovdje ostavljamo mogućnost da radi sve u skladu sve. Ma i nije uopće dilema, svi smo tog mišljenja i samo se moramo osloboditi da nije ova odluka jedini pravni akt koji se odnosi na poslovanje doma zdravlja. Znači, ostaje sila zakona na snazi koji reguliraju razne oblasti poslovanja i ne možemo sad preferirati toliko odluku kad su zakoni važniji od ove i svake druge odluke. Pa evo, ukoliko ja mislim da i nema potrebe za stanku, znači ovaj stav 3 u ovom prijedlogu odluke je jasan. Evo, načelnik je znači formulirao prijedlog koji mislim ovako po reakcijama da se može prihvatiti. Dakle, da pobrojimo, evo, Ljilja je i jesni pribilježen. Ma članak 4, da ne kažemo, i sve sukladno zakonu. Zakonskim propisima, znači, ne samo zakonu, zašto je zaštite. Bilo koje nivoje zaštite i zaštite. Jer imamo bilo kog nivoa, jer imamo nekad kad kantona nije usklađen s federalnim. Stupa nas na ustavi zakon. A i ova druga primjedba nije u suprotnosti sa zakonom. Znači, možemo li onda prići izjašnjavanju, dakle, po... evo, ovako samo da, dakle, dam na glasovanje primjedbe koje je dalo povjerenstvo za propise uz uvažavanje ove dvije primjedbe koje je načelnik donio, vezano znači za članak 4 i vezano za zakup, budući da zakup nije, znači on je zaista predviđen zakonom, pa evo nije u suprotnosti, znači može i da stoji u odluci. Evo, ko je? Ko je za to? Jedna je primjedba bila načelnika i ovo je uvaženo, predsjednice. Maja. Načelnik je samo... Specijalističko konsultativne radnosti. Samo na to. Da. Evo, to sam na... U skladu sa zakonom jeste da se regulira ovaj članak 4. Ko je za sve ove primjedbe? Ima li neko protiv? Nema suzdržanih, nema. Konstatiram da je odluka o preuzimanju prava osnivača i usklađivanju organizacije i poslovanja javne ustanove Dom zdravlja prihvaćena, znači u ovom prijedlogu i uz primjedbe koje smo prethodno naveli. Prelazimo na treću točku dnevnog reda. A to je prijedlog odluke o preuzimanju prava osnivača i usklađivanju organizacije i poslovanja javne ustanove Ljekarna Busovača. Dakle, i ovu prijedlog odluke smo imali i na prošloj sjednici
U paketu smo je skinuli zbog doma zdravlja, ne zbog same ljekarne. U međuvremenu nije bilo nikakvih primjedbi na ovaj prijedlog odluke, pa evo, dajem na razmatranje i ovaj prijedlog odluke. Ko se javlja za riječ? Ja ću evo ovdje još jedno pojašnjenje koje sam imala namjeru dati u prethodnoj točici, a odnosi se dakle na ove odluke o preuzimanju prava. Dakle, samo su tri, mi smo treća općina, od 12 općina kantona, mi smo treća općina koja donosi ovu odluku. One su sve, znači naš prijedlog odluke je u 99%, znači identičan i općinama Donji Vakuf i Fojnica. Prema tome, to je evo nešto što će druge općine slijediti. Sigurno nije, dakle, niti se neka nova prava se neće uskratiti ovim odlukama, čak što više da će se, odnosno u sklad zakon je dao određena prava, tako i ljekarne. Znači ovo evo usklađivanje sa ovim federalnim zakonom, ukoliko nema primjedbi, a nije bilo do sad, možemo prići izjašnjavanju ko je za to da se usvoji ponuđeni prijedlog odluke o preuzimanju prava osnivača i usklađivanju organizacije i poslovanja javne ustanove ljekarna Kusovača. Ko je za? Ima li neko protiv? Nema suzdržanih? Nema. Konstatiram da je jednoglasno usvojena odluka o preuzimanju prava osnivača i usklađivanju organizacije i poslovanja javne ustanove ljekarna Kusovača. Prelazimo na četvrtu točku dnevnog reda, a to je analiza zdravstvenog stanja pučanstva i higijenskih prilika u općini Busovača. Ovo je praksa i točka koja je predviđena programom rada općinskog vijeća da se jednom godišnje radi ova analiza zdravstvenog stanja pučanstva. S nama je gospođa Edisa. Hadisa Delić iz javne ustanove Dom zdravlja, pa evo pozivam je da nam ukratko prezentira ovu informaciju koju smo naravno dobili u pisanoj formi, ali evo zbog slušatelja i da otvorimo raspravu po ovoj točci. Izvolite, gospodine. Pozdravljam sve prisutne, znači kao i slušatelje radija Busovače. Analiza zdravstvenog stanja stanovništva znači obuhvata period za proteklu 2013. godinu i prvi kvartal 2014. godine. Ovdje je prikupljeni podaci nastali su na osnovu svakodnevnih izvještaja i dnevnih i mjesečnih izvještaja u svim službama doma zdravlja. Ja moram napomenuti da se značajan dio podataka gubi kod onih pacijenata koji se liječe u privatnim zdravstvenim ustanovama i takve analize, rezultate, znači pregleda, ne dolaze na uvid kroz protokole u dom zdravlja. Što se tiče vodeće bolesti od kojih je stanovništvo općine Busovača bolovalo u protekloj godini su respiratorne bolesti, znači bolesti disajnih organa, kardiovaskularne bolesti i bolesti urogenitalnog sistema. Obzirom da se određena oboljenja javljaju karakteristična su znači za određene starosne grupe, tako su i vodeća oboljenja po dobnim skupinama različita. Pa tako djeca u dobnoj starosti do 6 godina, znači najčešće oboljenje su oboljenja respiratornih puteva, zatim akutni bronhitis i anemija uzrokovane nedostatkom željeza. Tako je i kod školske djece i omladine, dok je kod starijeg stanovništva, znači od 19 do 64 godine i preko 65 godina, na prvom mjestu znači hipertenzija, dijabetes mellitus te bolesti koštano-mišićnog sistema. U pneumofiziološku službu doma zdravlja u protekle 4 godine broj registriranih pacijenata od oboljelih od tuberkuloze kreće se od 5 do 6 pacijenata, znači. Zdravstvenu zaštitu žena, one ostvaruju svoju zaštitu na primarnom nivou u službi znači, za zdravstvenu zaštitu žena. U prvom kvartalu ove godine ono što je značajno, znači prijavljeno je 5 slučajeva novo otkrivenih slučajeva malignih oboljenja.
Prilikom znači sistematskih pregleda djece pri upisu u školu izvršen je znači sistematski pregled usta i zuba i utvrđeno je da djeca imaju vrlo lošu oralnu higijenu kao i broj karioznih zubi. Što se tiče specijalističko-konsultativne djelatnosti, do sad je tu specijalističko-konsultativnu djelatnost pružalo 9 ljekara različitih specijalnosti. Dva osnovna parametra koja određuju znači kako je stanje, zdravstveno stanje stanovništva su hronična nezarazna oboljenja i akutna zarazna oboljenja. Mislim da vi u svojim dokumentima imate pisanu formu i tu je na tabeli prikazan znači broj oboljelih od hroničnih nezaraznih oboljenja u periodu od 2012. godine pa zajedno sa prvim kvartalom ove godine, znači gdje je evidentan porast oboljenja. Na prvom mjestu to su hipertenzivna oboljenja, zatim dijabetes mellitus. Samo u prvom kvartalu ove godine prijavljeno je 15 novo otkrivenih slučajeva dijabetes mellitusa. Znači, hronična nezarazna oboljenja su oboljenja koja zahtijevaju dugotrajan tretman liječenja, ti pacijenti se liječe dok god su živi, znači jako intenzivno liječenje je skupo, predstavlja opterećenje kako za zdravstveni sistem, tako i za samog pojedinca. Na hemodijalizi imamo 9 pacijenata. Što se tiče posljednji ovaj, period, znači ovaj prvi kvartal, 2014. godini obilježen je porast djece koja su oboljela od varičela ili u narodu poznato kao pljuskavice i u maju mjesecu smo prijavljeno je 6 slučajeva krzamaka ili morbila. Vama je vjerojatno već poznato da je epidemija morbila ili krzamaka krenula već u februaru mjesecu, počevši od Bugojna, proširila se na Novi Travnik. I mi smo jedna od općina sa najmanjim brojem oboljelih. To možemo zahvaliti samo sistemu gdje su djeca ima visok procenat obuhvatnosti vakcinama. Znači, protiv morbila postoji prevencija, a to su 2 doze vakcine MRP-a koju djeca prime do 6 godina. Kao protiv epidemijsku mjeru mi smo proveli dopunsku vakcinaciju djece u martu mjesecu i na taj način smo znači uspjeli da spriječimo veliki broj oboljelih. Trenutan broj oboljelih znači na našoj općini je 20, dok od varčela to je ili pljuskavica je 84 pacijenta. Prevencija znači varčela pored sanitarno-higijenskih mjera, tu ne postoji vakcinacija, izbjegavanje kontakta znači sa oboljelim osobama. Sa oboljelim osobama, znači i sanitarno-higijenske mjere. Zbog perioda obilnih padavina koje se u proteklom periodu nije bilo nekih odrona, nije bilo zastoja, nekih prekida u vodosnabdijevanju, bar mi nemamo takve podatke. Međutim, da bi znali, postoji veliki broj lokalnih vodnih objekata gdje nemamo analize takve vode. Znači, da bi mi znali i bili sigurni kakvu stanovništvo koristi vodu, da bi dobili potvrdu da je voda ispravna, takva voda bi se trebala analizirati. Centralni vodovod je u nadležnosti javnog preduzeća ovog komunalac Busovača i oni vrše redovite analize vode. Međutim, problem su znači veliki broj lokalnih vodovoda i tu bi trebalo da se izvrši preventivna analiza vode zbog mogućnosti kontaminacije zemljišta uslijed velikih padavina. Ono što bi bilo na nivou znači Sjedobosanskog kantona ne postoji kontinuirano mjerenje osnovnih zračnih parametara kao ni mjerenja radioaktivnosti okoliša zbog nedostatka sofisticirane opreme. Kompletna epidemiološka situacija na općini je znači nešto nepovoljnija od prethodnih godina zbog povećanog broja oboljelih od zaraznih oboljenja, kao što i nezarazna bolest imaju znači intenzitet povećanog rasta. I ono koje bi bile preporuke da bi se popravila postojeća
sanitarno-higijenska situacija i nesigurna epidemiološka situacija, trebalo bi dakle poboljšati nadzor nad zdravstvenom ispravnošću vode za piće iz lokalnih vodnih objekata, poduzeti sanaciju istih, instalirati adekvatnu aparaturu za kontinuiranu dezinfekciju vode u lokalnim vodnim objektima, naročito u seoskim i mjesnim vodovodima, sanirati deponije krutih otpadaka, sanirati dispoziciju otpadnih tečnih materija i vršiti ih na način da će što manje ugrožavati zdravlje stanovnika. U proteklih 10 dana imali smo dva ujeda psa. Uglavnom se radi o psima lutalicama, znači i ono što bi bila preporuka, znači imunizacija djece, da bi imali jednu zdravu djecu, jednu zdravu generaciju ljudi, znači imunizacija štiti od 10 zaraznih bolesti, da se ista odvija po programu Svjetske zdravstvene organizacije i da nemamo niti jednu potvrdu da je neko oboljenje nastalo, odnosno da je uzrokovano vakcinom. Iako danas postoje mnogi lobiji i forumi na internetima koji su protiv vakcina, znači mi nemamo ni jedan dokaz da je neko oboljenje nastalo uzrokovano vakcinom. Šta još preporučiti? Znači svaki pojedinac je odgovoran lično za svoje zdravlje, a koliko može uraditi na prevenciji kroničnih oboljenja jeste da vodimo zdrav način života, da se odreknemo loših navika, da se bavimo zdravim načinom života, fizičkom aktivnosti. To bilo to što se tiče analize. Zahvaljujem, gospođo Delić. Pa evo, dajem na raspravu ovu točku dnevnog reda. Vi izvolite na mjesto, pa onda ukoliko bude nekakvih otvorenih pitanja na koje ćete moći dati odgovor, imat ćete prigodu. Gospodin Zijad Prosjanović, vijećnik, izvolite Zijade. Pozdravljam sve prisutne kao i slušaoce Radio Busovači. Ja imam jedan prijedlog, ovo je dobro, mislim, ovo je sačinjeno sve. Međutim, ja sam ove godine moram početi osobe, morao vaditi zube, nažalost, od 20, koliko, 15, koliko sam izvadio, jedan sam uspio izvaditi u domu zdravlja za 3 marke. Zar je toliko teško nabaviti onu injekciju, kako se zove, za... I nema, kad god sam došao mjesec dana, kaže nema, dođi sutra. Pa preporučujem da se radi zaštite stanovništva i da je lakše ljudima doći do toga svega, da se više povede računa o nabavkama ovih injekcija, kako bi ipak narod spasili malo od tih bespotrebnih troškova. Hvala. Zahvaljujem. Ko se dalje javlja za riječ? Da li ima neko? Gospodin Zoran Marić, vijećnik, izvolite Zorane. Hvala lijepa. Drago mi je da je došla ova informacija da sagledamo stanje, zdravstveno stanje naše općine, naših naroda koji ovdje žive i koji obitavaju. I vidimo da je situacija nije baš dobra glede povećanih brojeva oboljenja, pogotovo kada se nova oboljenja javljaju na prostoru općine Busovači. Ovdje je navedeno sve koji su to faktički izazivači zaraznih bolesti i navedeno je ovdje sve što treba i preporuke što treba raditi. Ja smatram da mi ovdje moramo neke stvari poduzeti. Jer ne prati se ovo, vidimo na vremenske nepogode ne možemo učestvovati. Evo, jučer je bilo temperatura preko 32 stupnja, danas se spustila na faktički negdje 20 stupnjeva, znači velike su oscilacije. Međutim, moramo mi poduzeti da naš dom zdravlja bude oskrbljen
sa svim elementima što je potrebno. Evo danas smo ovdje donijeli šta treba raditi i koju odluku i šta i čime će se baviti. Mislim, žalosno je da čovjek dođe liječniku pa na prvo ideš u ljekarnu, kupiš injekciju pa da ti dadne injekciju. Mislim, pa vamo plaćamo sve nekakve stvari gdje mi moramo baš rješavati na te stvari. Jer ako nema, evo ja ću reći, ujeda zmija, nitko ne spominje, imamo mi naprotiv ujeda zmija ikakve zaštite ovdje. Ja znam prošle godine da su jedva našli zaštitu dole u Zenci, jer nije bilo na cijelom kantonu. A mi znamo kako je, ako nemate novca, pa da odete dole, ne platite, vas više nema. Znači, moramo se baviti nekakvim stvarima gdje moraju ono što je potrebito u onim težim slučajima da to imamo u našim domovima zdravlja i da faktički se može to primijeniti. Vidimo da se povećava broj dijabetičara. Isto tako povećava se broj kardiovaskularnih oboljenja. Što su uzroci toga? Navedeno su ovdje dosta toga, a ja smatram da su stresovi glavni uzroci svega toga. Jer ovi narod, mislim, pogotovo mlađa populacija gdje dolazi i završava škole, ne može doći do zaposlenja, hoće obitelj da ima, pritisci su razni, ne može dobiti ovdje zaposlenja, ovdje traži na drugim mjestima, pritisci radni, razni, tako da ljudi oboljivaju. Znači, morat ćemo nešto se baviti i tome da naše gospodarstvo malo se više aktivira, da neke stvari i tu poduzme. Jer bez zdravog čovjeka nema ni općine, nema ničega. Ovo izvješće je dobro napravljeno. Ja kažem, s tim moj bi bio prijedlog da se, pored ove dobre rašnabe koja je ovdje urađena, da se, znači, održe nekakve i okrugli stolovi na kojima se definiraju glavni uzroci na prostoru ove kantona, ja bih rekao, glavne maligne bolesti. Koje su to? Da li su to ratne posljedice? Da li su zagađenja koja su izazvana nekontrolirano, ja ću reći, poslije ratnom municijom i svega toga zračenja? Ili je to samo ovo naša nepažnja pa gomilanje otpadne tvari na prostorima cijele općine, odnosno kantona. Jer vidimo kako se gdje odlaže. Ovo je navedeno, ja vam mogu kazati, šuma je puna otpada. I kad pogledamo, evo, ova poplava je dijelo naših ruku. Pa vidimo, kaže, kako se mjeri u Bosni i Hercegovini vodostaj rijeka. To je kesomjer. Vidimo dokle kesa dođe, dotle i poplava. Toliko, hvala. Zahvaljujem. Ko se dalje javlja za riječ po ovoj točci? Ukoliko nema, dakle, ovo je informacija, analiza zdravstvenog stanja pučanstva. Čuli smo sve značajne karakteristike, dakle, tog zdravstvenog stanja. U njemu su, znači, i u zaključku je rečeno, dakle, da istaknuti su glavni sanitarno-higijenski problemi koji generiraju, mogu generirati nepovoljnu epidemiološku situaciju na području općine Busovača, kao i preporuke koje, evo, Dom zdravlja daje, daje za određene mjere koje bi se trebale poduzeti na poboljšanju, odnosno zadržavanju zdravstvenog stanja pučanstva na određenoj zadovoljavajućoj razini. Budući da konkretnih
primjedbi i prijedloga nije bilo, nema potrebe za dodatnim obraćanjem. Ovo je informacija, analiza, prima se k znanju i ovim možemo i završiti s ovom točkom dnevnog reda. Bez, znači, s tim da, evo, možda nije loš ovaj prijedlog gospodina Zorana Marića da Dom zdravlja, dakle, organizira nekakve okrugle stolove sa ciljem promoviranja zdravog načina života, promoviranja zdravog okoliša, promoviranja dakle, drugih mjera koje idu u prilog poboljšanju zdravstvenog stanja pučanstva. Pa evo, mislim da nema potrebe posebno se izjašnjavati. Gospođa će prenijeti, znači, ovu kao jednu našu ideju koju će oni u svojim aktivnostima možda planirati. Ovim završavamo sa četvrtom točkom dnevnog reda i možemo preći na petu točku dnevnog reda. Informacija o stanju neuposlenosti na području općine Busovača koju također jednom godišnje razmatramo na sjednicama općinskog vijeća. Gospođi Delić se zahvaljujemo i očekujemo suradnju i dalje u pogledu zdravstvenog stanja pučanstva. A dajem riječ gospođi Marci Akrap, voditeljci ispostave Zavoda za zapošljavanje u Busovači, da nam prezentira ovu informaciju o stanju neuposlenosti, evo, sa možda onim posebnim osvrtom na neke stvari koje nisu navedene u ovoj informaciji. Pa Marce, izvolite. Hvala lijepo. Pozdravljam sve nazočne. U ovoj sjednici, kao i slušatelja, radi postaje Busovača. Pa kao i svake godine naša služba preko svojih ispostava podnosi izvješća o radu općinskim vijećima u našem kantonu. Tako da vjerujem da ste i vi svi dobili već izvješće u pisanoj formi, pa ćemo se ovoga puta bazirati samo na neke novosti, dakle, koje naša služba koje je provela tijekom prošle godine i u prvoj polovini ove godine. To se, dakle, prije svega odnosi na programe zapošljavanja koje je raspisao Federalni zavod za zapošljavanje, a koje provodi naša kantonalna služba preko svojih ispostava, odnosno birua. Slijedi formiranje partnerskih vijeća na nivou lokalnih zajednica, odnosno općina, putem ispostava za zapošljavanje i provođenje ankete istraživanja tržišta rada, profesionalno formiranje učenika u svim završnim razredima osnovnih i srednjih škola, zatim održavanje partnerskih vijeća sa svim poslodavcima na teritoriju općine Busovača, održavanje petog sajma zapošljavanja u Vitezu koji se održava u lipnju svake godine i formiranje job klubova, odnosno klubova za traženje zaposlenja na nivou svih općina ispostava naših kantona, gdje se pruža mogućnost neuposlenim osobama u vidu pomoći bilo kojih informacija za traženje zaposlenja. Što se tiče programa za zapošljavanje, naš federalni zavod, naše službe za zapošljavanje, je krajem prošle godine raspisao program za zapošljavanje prvo radno iskustvo 2013. Dakle, to je program za zapošljavanje osoba do sada bez radnog iskustva. Mi smo imali našoj općini 6 zahtjeva po tom programu i svi 6 zahtjeva je prošlo. Dakle, slijedi program prilika za sve. Znači, to je program za zapošljavanje gdje imaju priliku sve neuposlene osobe da apliciraju, odnosno poslodavci da apliciraju za neuposlene osobe na koje žele, bez obzira na starosnu dob neuposlene osobe, bez obzira na dužinu trajanja, odnosno vođenja na evidenciji neuposlenih i bez obzira na stručnu spremu. Dakle, slijedi program sezonski radovi i voucher za posao. Dakle, to su programi koji su bili raspisani početkom ove godine, 2014. Program zapošljavanja za 2013. Dakle, je zaključen, tek u prvoj polovini ove godine, jer je, znači, bio raspisan krajem protekle.
Što se tiče ovih zahtjeva za 2014. također imamo ovdje do sada, na koje smo mi dobili informacije iz naše kantonalne službe, da imamo 12 zahtjeva za taj programe, za prvo radno iskustvo i za priliku za sve. Jedan poslodavac je aplicirao za 20 radnika i taj zahtjev je na rješavanju. Dakle, tu su i radnici koji se vodi na, uposlene osobe koje se vodi, dakle, i na evidencijama drugih ispostava, ne mora biti striktno osoba naše općine, a poslodavac je sa naše teritorije. Znači, može primiti neke druge općine ukoliko mu to odgovara. Dakle, imam, što se tiče ovih broja ovoga podnesenih zahtjeva, do sada imamo 30 zahtjeva za 2014. Dakle, pošto je ovaj poslodavac aplicirao za 20, imamo još dodatnih 10. Svakodnevno pristižu zahtjevi za po ovim programima i još uvijek nije zaključen program, tako da evo ovim putem je informacija da je program otvoren do utroška sredstava. Dakle, evo, može se aplicirati za bilo koju stručnu spremu. Samo je, ima granica za prvo radno iskustvo do 30 godina, izuzetno do 35 godina da je osoba starosne dobi, ali da je duže od 12 mjeseci na evidenciji neuposlenih osoba. Trenutno stanje naših neuposlenih osoba, broj je 3085 osoba sa tendencijom porasta zbog završetka školske godine. Dakle, ono što treba istaći je svakako jedan u prvoj polovini ove godine je povećan broj zaposlenih osoba zbog otvaranja ovih građevinskih radova, odnosno građevinske sezone. Ostali parametri su u opadanju, a to je broj korisnika zdravstvene zaštite, broj korisnika novčane naknade i broj podnošenja zahtjeva za novčanu naknadu. Evidentno je stanje tako i na nivou drugih općina na teritoriju naših kantona. Dakle, jedan broj do završetka ove školske godine. Tada će opet biti povećan, ali neće biti ovi ostali parametri, kao što su broj korisnika novčane naknade, jer samo tječu ovi srednjoškolci i drugih nakon završetka školske godine i fakulteti, nakon završetka akademske godine stječu pravo na zdravstvenu zaštitu. Već sam napomenula da je formiran klub, job klub za traženje zaposlenja, to je klub za sve neuposlene osobe, a mi smo u lipnju ove godine formirali taj klub za osobe sa visokom stručnom spremom i višom stručnom spremom. Dakle, taj klub broji od 8 do 10 osoba i da bi im se olakšao pristup svim informacijama, po općinama su formirani ti klubovi i posebno za njih su instalirani računari sa pristupom internetu i svim mogućim informacijama da bi im se olakšalo do pronalaska zaposlenja. Mi trenutno imamo 82 osobe na evidenciji sa visokom stručnom spremom, a sa višom stručnom spremom imamo 49 osoba. Imamo najviše diplomiranih ekonomista, imamo 20 diplomiranih ekonomista, a imamo 12 diplomiranih pravnika. Imamo 3 diplomirane inženjera šumarstva, 2 magistra poljoprivrede, 2 diplomirane inženjera metalurgije, 1 diplomiranog veterinara i slijedi još da možda da vam ne oduzimam dragocjeno vrijeme. Sa višom stručnom spremom također imamo 6 pravnika, a imamo 20 ekonomista, to su ovi bačelori sa 6. stupnjem obrazovanja, 6.1 i 6.2 stupanj. Dakle, imamo 3 fizioterapeuta, jednog programera, 2 informatičara i 6 viših medicinskih sestara. Dakle, ono što se može napomenuti i istaći ovim putem za zapošljavanje, da imamo jedan otvoren program, dakle, za u Njemačkoj, rad u Njemačkoj za medicinske sestre, odnosno njegovateljice. Taj je otvoren natječaj skoro godinu dana. Imali smo aplikacija, imali smo zahtjeva i svakodnevno pristižu i uvijek je u tijeku, nije završen, koji
ide zahtjevi koji se realiziraju preko agencije, dakle državne agencije za rad i zapošljavanje. Nije ništa na crno, nije ništa neosigurano i nesigurno, tako kažem, što mladima najbitnije, da zna se preko koje institucija idu, gdje idu i tako. Znači, taj natječaj je otvoren za rad u Njemačkoj i ovi naši programi Federalnog zavoda, prvo radno iskustvo i prilika za sve. To bi bilo otprilike ono najvažnije što je trebalo ovog puta istaći. Zahvaljujem gospođo Marce, gospođice Marce. Otvaram raspravu po ovoj informaciji, ali evo jedno... Ja bih sam da upitao. Da. Pa... Koja sredstva informiranja vi koristite da obavijestite? Pa naravno, sredstvo informiranja, oglas, odnosno natječaj, zahtjev za posredovanje. Znači, oglasna ploča, naravno, u tisku, dnevnom tisku i putem telefona. Mi svaku osobu koju imamo, koje zanimanje se traži, nastavimo obavijestiti i osobno telefonom. Eto, i to je još dodatno, znači, koliko nam vrijeme dozvoljava da ih informiramo putem telefona. Zahvaljujem. Je li još pitanje? Putem interneta i tako. Izvolite samo glasno, evo zbog prijenosa. Na zemlju me rekli ste medicinske sestre, odnosno njegovateljice. Da. To znači da ta djeca, odnosno ljudi koji tamo, mogu raditi u svim medicinskim ustanovama, tipa bolnice ili samo u staračkim domovima? Pa oni su ovoga puta rekli starački domovi. Vjerojatno zbog jezika, zbog savladavanja jezika, oni moraju imati ovdje B1, dakle tečaj njemačkog jezika i moraju završiti srednju medicinsku školu, četvrogodišnju, i moraju imati 6 mjeseci staža, dakle radnog staža, odnosno staširanje, kako se to već kaže u medicinskoj struci. E, ti su uvjeti bili strično navedeni. Samo starački. Eto, to je to bilo. Evo ja otvaram raspravu, je Marca ipak da ide na svoje mjesto, ukoliko bude novih pitanja, bit će prigoda da se odgovori, a dajem na raspravu ovu informaciju. Dakle, dobili smo pored ove pisane, ovu još usmenu, dakle ove programe zapošljavanja koji su istina preko programi Federalnog zavoda koji se realiziraju putem naše ispostave. Pa otvaram raspravu. Ko se javlja za riječ? Da li neko ima? Gospodin Emil Velte, vijećnik, izvolite Emile. Ništa, ja ću samo gospođici Marci postaviti par pitanja, na neka znam odgovore, a na neka ne znam, ali više zbog građanstva, zbog slušatelja, znači zbog informacije. Mislim sad da će Marca malo više iskoristiti priliku pa upoznat sa aktualnim programima poticaja zapošljavanja, budući da je to jako interesantno. Znači sad imaju nekakva 3-4 programa, koliko ja znam, je li Marce otvorena, aktualna. Možda samo u par kratkih crta osvrt na prošlu godinu ili prethodno razdoblje, evo prošlu godinu, znači koliko je bilo poticajnih sredstava, koliko je bilo zahtjeva, imate li tu informaciju, koliko je bilo zahtjeva na području općine Busovača, koliko je realizirano, koliko je osoba zaposleno po tim programima i je li bilo možda mogućnosti i prostora više za raspodjelu tih sredstava, znači je li bio otvoren natječaj, a nije bilo zainteresirano ili nešto tako, znači samo u tom smjeru. I jedna, ja bih predložio, znači nadam se da ćemo se svi složiti s tim, aktualan program je uvijek bio neki vid samozapošljavanja, znači u ovim aktualnim programima iz 2014. godine nema tog samozapošljavanja, a male sredine tipa Busovača i okolnih mjesta su uvijek bile zainteresirane za taj vid poticaja, znači samozapošljavanja, male trgovinske radnje, mali obrti,
Vidim da je aktualnim programima to ove godine, znači u 2014. Izuzeto, znači nema mogućnosti samo zapošljavanja, nego samo zapošljavanja drugih osoba. Znači samo kratak osvrt i kažem ono s čim vjerujem da ćemo se svi složiti, možda uputiti poruku i kantonalnoj službi da putem vi uputite kantonalnoj službi i da se proslijedi federalnom zavodu, budući da su to programi federalnog zavoda, a na koje bi trebale moći utjecati kantonalne službe, znači da se ti programi prilagode mjestu, odnosno zajednici u kojoj ova ispostava djeluje. Znači, ako nije isti interes u Orašu, Neumu, Cazinu i ne znam, u Sarajevu ili Tuzli, znači, definitivno nisu isti interesi, a ne može biti isti program. Program federalnog zavoda i znači na cijelom području federacije je potpuno isti. Znači, to bi trebalo opustiti nekakvu slobodu, znači, ona fleksibilnost manjim mjestima da prepoznaju ono što traži jedna lokalna zajednica. Znači, u tom smislu, znači, pa i ovo samo zapošljavanje, znači, prethodnih godina je bio jako veliki interes, ako je bio veliki interes, znači da je to pravi pogodak, zašto ih ove godine nema i možete li vi utjecati jednostavno da uputite možda putem kantonalne službe svoju sugestiju, evo, sa vijeća. Hvala. Zahvaljujem. Ko se dalje javlja za riječ? Načelnik, izvolite, načelniče. Želim samo malo prokomentarisati, evo, mi to imamo napisano ovdje, ali zbog javnosti ovo se ipak malo sluša. Nemam pitanja, želim samo malo komentar. Vidite, karakteristika je da trenutno na području naše općine imamo zaposlenih 2700 približno, a nezaposlenih 3100, što znači odnos zaposlenih i nezaposlenih, zaposlenih je 46,5%, a nezaposlenih je 53,5%. Znači, otprilike ta razlika je nekih 7% više nezaposlenih nego što je zaposlenih prijavljeno zvančno na evidenciji službe za zapošljavanje. Međutim, vidite šta je zabrinjavajuće. Zabrinjavajuće je što imamo na stranici, ja ovdje ne vidim baš kako je to numerisano, imamo ukupno sa osnovnom školom ili bez osnovne škole, od 3000 nezaposlenih, 3100, 1000 sa osnovnom školom ili čak bez osnovne škole. Ljudi, je li moguće da imamo toliko pod navodnim znacima tako obrazovanih, neću reći neobrazovanih ljudi? To je zabrinjavajuće, volio bih da znam kakva je struktura tih, koliko je žena, ko će nam djecu odgajati? Kako ćemo očekivati u budućnosti da ta djeca idu u školu ako su roditelji nemaju ni osnovnu školu, a to nam pri ruci, osnovnu školu i srednju školu imamo ovdje, evo, u našem gradu, u našoj općini. Volio bih isto da znam da, gledajte, vidim starosnu strukturu ovdje koju ste vi fino napisali. Gospođice Marce, da li vi znate od 3100 ovih koji trenutno traže posao, cirka, tu je negdje, koliko ima onih koji su tu samo da bi ostvarili neka druga prava, primjera radi zdravstvenu zaštitu? Koliko je stvarno stanje nezaposlenih područja općine? Kakva je bar procjena? Ne tražim ja odgovor odmah, ali ako imate slučajno odgovor da nam kažete. Jer ima ljudi, pogledajte kako je stanje na birovu, po kvalifikacijalnoj, nacionalnoj, spolnoj i tako dalje strukturi. Ovo je vrlo, vrlo fina informacija, iz ovoga se vidi puno toga. Znači, jednostavno imamo ljudi koji ne mogu ostvariti pravo na zdravstvenu zaštitu, mora se prijaviti na biro, a u stvari on ne traži posao, njemu je bitno da ostvari tu zaštitu. Imate li tih podataka pa da ih malo prokomentarišite? Toliko. Zahvaljujem. Da li se još neko javlja za riječ? Gospodin Zoran Marč. Hvala lijepa. Informacija je dobro napravljena i stvarno ima, obuhvatila je sve što jedna informacija treba dati, znači broj uposleni, neuposleni, struktura polna i školska i sve. Međutim, čovjeka malo zabrine kad vidi, evo ja ću samo dati jedan ovdje detalj, kaže tablica 16. Ukupan broj na evidenciji sa 31.12.2013. imamo 3220. Znači, ako se sad doda još ova
školska, tako kažem, koja je završena, koji ljudi, mnogi neće na fakultete otići, koliko je završilo sad ove zanate, srednju školu, znači to će se još povećati. Ali me ovo zabrinjava dole, kaže, ukupan broj korisnika prava na zdravstvenu zaštitu na kraju. Pa vidimo ovdje 1465. Šta je sa onim ostatkom koji nemaju zdravstvene zaštite? Od čega oni, kako oni dobivaju tu? Kako se liječi? Mislim, to je sad pita. Ako je 3000, znači i 200, eto, uzet ćemo to okruglo, a vama 1400, gdje su oni ostali? 1600 faktički nema zaštite. Ko brine o njima? Mislim, to su nekakva pitanja, parametri gdje se mi moramo izabrinuti za to. A onda se sad malo prije govorimo kako je bolestan narod. Mora biti, znači, kad ne radi, nije zbrinut, ne smije u liječniku otići jer nema zaštite, onda je ovo stvarno veliki onaj upitnik i nas odgovorni faktički za ostalo. A žalostno je, evo, krenite gradom, ja kažem. Grad, znamo da je grad sastoji se od više općina, ali eto, ako uzmemo i Kačuni, Busovač, pa to je kao jedan grad. Imaju dvije faktičke općine, ali izrazit ćemo se tako. Kad vidimo šta nam, kako nam je gospodarstvo, pa vidit ćemo. Proćemo evo centrum ovdje. Ovdje ali pa malta ne, ovdje dole sve skoro zatvorene radnje bivše koji su bile radile. Znači nitko tu ništa ne radi. Sve zatvoreno. Zatvorena vatrostala. Zatvoren Medijapan totalno je faktički, nema ga, sad su druge strukture tu. Ciglana je preizdisaj. Od ovih firmi koje imamo, imamo Tamex, koji je veoma jaki, imamo Grant, imamo značajna prostor Kačuna i ovaj ES, imamo još dvije, tri firme. I vidimo da faktički imamo, pored toga, eto i kazat ću i šumarstvo koje djeluje sa 35 djelatnika, to je minimum malo. A vidimo puno nezaposlenih, vidimo strukturu toga svega. I pitamo se što odlaze ljudi. Znači ne mogu do posla, a to je temelj egzistencije. Smatram, a evo neki dan smo ovdje imali prvu sjednicu ekonomskog razvitka, i tražim da se napravi jedan, znači jedan sastanak tog povjerenstva što žurnije na temu kako zaposliti ljude na prostoru općine Busovača da bi ih vode zadržali. Da iskoristimo sve moguće kapacitete ovo što ima. Jer Busovača ima dobrih resursa. Međutim, treba vidjeti na koji način, kako stimulirati ljude da dobiju uposlenje. Evo ovdje je gospodin Emil baš i govorio. Mi znamo za poticaje ove što se dobije od OZGO, ove sredstva koja dolazi ovdje na zavod zapošljavanja. Čovjek želi za posjet otvoriti jednu mini farmu, da tako gospodina Šabanovića nema ovdje, on je pročelnik tog gospodarstva.
smatram da trebamo sjesti i napraviti jedan razvitak daljnji kako ljude zaposliti ovdje u prostoru općine Osnjan. Hvala vam, neću vas više tuštiti. Zahvaljujem. Ko se dalje javlja za riječ po ovoj točci, ovoj analizi stanja neuposlenosti na području općine Busovača? Ukoliko nema, pozivam gospođicu Marcu da, evo, ukoliko ima odgovore na postavljena pitanja, da nam ih da. Ukoliko nema, naravno, imat ćemo nekakvu drugu prigodu da dobijemo, je postoji pisani način. I evo, pa Marce, izvoli. Hvala lijepa. Pa evo, prvo ću odgovoriti na ovo pitanje kolege Emilu. Što se tiče programa za 2013. imali smo program PIUSSR, koji, dakle, jedna međunarodna organizacija raspisuje putem federalnog zavoda, i tu su bili uvršteni program za samozapošljavanje i program za zapošljavanje. Imali smo 4 zahtjeva za zapošljavanje, dakle, i sva 4 su uvažena. To je bilo u ugostiteljstvu i trgovini. 2 zahtjeva smo imali za zapošljavanje kod poslodavca, dakle, i oni su također usvojeni. Ukupno imamo 6 zaposlenih osoba po tim programima. Činjenica je da protekloj godini nismo imali više programa kao sada. Evo, sada je se nešto promijenilo na bolje što se tiče programa za zapošljavanje, s tim da ovih godina nemamo programa samozapošljavanja. I tu, dakle, ova utrošena sredstva, je samo još da dopunim odgovor, za samozapošljavanje i zapošljavanje po ovom programu za 2013. ukupno za našu općinu je 13.200. Dakle, po 2.200 po toj osobi je bilo zapošljavanje. Da, toliko da može, znači, poslodavac, odnosno ili uposlena osoba, sebi uplatiti doprinose na neku od najnižih osnovica. Dakle, eto, ta su sredstva utrošena što se tiče općine Busovača. I prenešeno je, rekli smo, iz 2013. u 2014. za još 6 osoba. To je prvo radno iskustvo, to smo rekli. I iznos za zapošljavanje tih osoba je maksimalno 499 maraka po osobi. To je maksimalan bio, znači, iznos za koju se može dobiti za zapošljavanje jedne osobe. Dakle, a programa samozapošljavanja ove godine nismo imali, s tim da smo, naravno, svaka ispostava je reagirala u našu kantonalnu službu i dobili smo odgovor da će tražiti, naravno, preko federalnog zavoda. Odgovor zbog čega nije. Mi smo na sjednici ovdje u općini, gdje je bila nazočna i naša predsjednica općinskog vijeća, od zamjenika ravnatelja dobili odgovor da je Svjetska banka ponudila te programe i bili smo jednostavno prinuđeni ili prihvatiti ili ne. Dakle, ovi programi su prihvaćeni, pa evo, na prvu loptu, što kažu, nije ni prihvaćeno od strane poslodavaca, ali već ona sve više i više dolazi, dakle, do podnošenja tih zahtjeva. Vidi se da nije baš toliko to ni minimalno, ukoliko svak se nekako pronalazi, osobito prilika za sve ljudi koji duže su na evidencijama, koji su neuposleni bez obzira, dakle, na starosnu dob i na školsku spremu. Dakle, evo, tu se ponekad pronaće i imamo negdje, znači, do sada 30 osoba koje bi se trebala zaposliti po ovome, odnosno 10 je već prošlo, a 20 je na rješavanju. Toliko što se tiče ovog za našu općinu, za zapošljavanje, samo zapošljavanje 2013. godine. Pitanje koje nam je načelnik postavio, koliko ima osoba, dakle, koje zaista stvarno traže zaposlenje preko naših ispostava, možemo samo mi ovako neoficijalno, dakle, procijeniti, jer mi